životinskog svijeta pa vježa o sudbini čitavog planeta. Iz dana u dan postaje sve teže, iz naše šume životinje bježe. Moj podzemni stan neka bude jasan svima, preplavljen je raznim otrovima. Otrovi u zemlji, smog u zraku, promijenili se oko svakom lješnjaku. Sve više seku stabla, baš sad neki dan u grožnji izgube se mali stan. U potetiću mome ima puno smeća, mogla bi se napuniti 101 već. Ni makvica moja više nije slasna, ova nam je poruka svima posvijest. Možemo spasiti čitav ovaj svijet, očistiti ne možemo cijeli naš planet. Ali bilo bi već lako kad bi svoje dvorište pospremio svaki. I male stvari promjene čine, očistimo šumu našu zrake prljavštine. Da ih zablista opet ne šumski dom od svih najljepši na svijetu tom. Bravo društvo, super ste.